Dragi gledatelji Štokajče, nakon 2 tjedna bez političkih poruka u vrijeme božićnih blagdana, Putin je izašao na javnu scenu političkim govorom na prijemu za 32 novopostavljenih veleposlanika, odnosno veleposlanica u Rusiji. I odmah na početku da kažem svima onima koji će mi, zbog toga što komentiram Putina i što prenosim njegov govor, koji će mi reći da sam zbog toga rusofil, ja da takvima kažem da ne razumiju ama baš ništa. Na ovom kanalu govorim o govorima najvažnijih aktera današnjeg svijeta, jer smatram da vi, dragi gledatelji, to morate znati. A u Putinovom govoru, u našem tisku, u našim medijima, u Hrvatskoj, ne možete baš previše čuti. Nisam siguran niti da je zabilježen taj Putinov govor, a važan je. Bez toga da ne čujemo sve i svakoga, nema sve i svakoga važnoga, mislim, naravno, nema ni vlastite orijentacije, niti podloge za vlastito mišljenje. Trumpa vidimo svaki dan, bar nekoliko puta, na svim javnim medijima, ali Putinova obraćanja javnosti objavljuju se i komentiraju vrlo rijetko, kao da se nisu ni dogodila, bar je tako u Hrvatskoj, a nije puno drugačije ni u zapadnome svijetu, opet velim u mainstream medijima. Koliko god naši životi ovisili o postupcima Trumpa, o potezima čelnika evropskih zemalja, toliko i još više naši životi u Europi ovise o tome što radi Rusija, pogotovo sve implikacije iz rata u Ukrajini koje da se itekako baš onako tiču, doslovno rekao bih. Hrvatska je kao članica NATO saveza na sve načine uključena u pomoć Ukrajini, oružjem, novčanim sredstvima, primanjem ljudi izbjeglih iz Ukrajine i onih koji su pobjegli iz Ukrajine, i nije nam svejedno kako će taj rat završiti, a to naravno ne ovisi o nama, nego upravo najviše ovisi o tome kako se postavlja Rusija. Zato treba vrlo trezveno čuti i vrlo objektivno ocijeniti govor Putina, baš kao i govor Trumpa i evropskih čelnika, kao i govore Plenkovića i njegovog ljutog oponenta Milanovića, kojem je jedini smisao u politici da bude protiv Plenkovića. Možda je i obrnuto, ali za razliku od Milanovića, koji kao tiktoker može iznositi što god ga volja i kako god ga volja, Plenković upravlja svim hrvatskim državnim resursima i odgovara za razvoj, odnosno za stagnaciju Hrvatske. Milanović nije odgovoran ni za što, pa zato i njegove neodgovorne izjave ne mogu ništa našim životima pokvariti, niti odgovorne popraviti, a svaki Plenkovićev potez utječe na naše živote, bez obzira na to koliko on u retorici bio briljantan ili nepotrebno, kao što je to vrlo često, potpuno nepotrebno zajedljiv. No, da se vratim na Putina, o tome je današnja epizoda Štokajče. Dakle, Putin je na audienciji za veleposlanike iz zemalja s kojima Rusija dobro surađuje, ali i onih koji nisu trenutno na listi ruskih prijatelja, održao govor čije poruke jednostavno moramo čuti ako želimo kompletnu sliku. Ja ću komentirati samo dio koji govori o načelnim stavovima i konkretno o ratu u Ukrajini, odnosno o odnosu s evropskim zemljama. Za vas koje zanima šira slika, morat ćete govor potražiti na internetu, jer ga u Hrvatskoj sigurno nećete naći u medijima. A sada da citiram Putina. Slažete se, vjerujem, da je međunarodna suradnja temelj održivog razvoja i blagostanja čovječanstva u današnjem raznolikom i međusobno povezanom svijetu. Globalna stabilnost i sigurnost izravno ovise o sposobnosti država da konstruktivno komuniciraju. Otvorena i poštena partnerstva stvaraju uvjete potrebne za rješavanje naših zajedničkih izazova, čak i najsloženijih. Dobro je
to rečeno, ali što to zapravo znači? Putin je pozvan na razgovor, na komunikaciju, na otvorena i poštena partnerstva. Dobro je što je tako započeo govor, jer iskazivanjem namjere, otvorenosti, privrženosti razgovoru uvijek to je dobra stvar, ne može to biti ništa loše. To je univerzalno načelo, jedino je tu pitanje što je to percepcija poštenja koje je spomenuo, a to može biti različito, vrlo različito kod različitih aktera u nekim takvim razgovorima. Dalje je Putin rekao, i opet citiram: postoji razlog zašto ljudi kažu da mir ne dolazi sam od sebe. On se mora graditi dan za danom, a to je mukotrpan proces. Postizanje mira zahtijeva trud, osjećaj odgovornosti i sposobnost promišljenih izbora. Ovaj stav je posebno relevantan danas s obzirom na sve gore pogoršanja međunarodnog okruženja. Mislim da nitko ne bi tvrdio suprotno. Stari sukobi eskaliraju dok se pojavljuju nova, ozbiljnija žarišta napetosti. Istovremeno unilateralna i opasna djela često zamjenjuju diplomaciju, napore za kompromis ili pronalaženje rješenja koja bi odgovarala svima. Umjesto da se države bave dijalogom među sobom, postoje oni koji se stalno oslanjaju na princip tko je jači, taj je u pravu, kako bi nametnuli svoje unilateralne narative, oni koji vjeruju da mogu nametnuti volju, da mogu poučavati druge kako moraju živjeti i izdavati naređenja. Ovom konstatacijom Putin oštro je ukorio Trumpa. Rekao je da su unilateralne akcije pogrešne. Pozvao je na poštivanje međunarodnih prava kao što stoji Ujedinjenih narodi, odnosno Povelja Ujedinjenih naroda, nasuprot akcije SAD-a u Venezueli, ali i drugdje. Zlobnici će reći da je to sve ok što Putin govori, ali da on prvo mora pogledati svoje postupke. No, on će odmah, Putin, u govoru će odmah sve lijepo objasniti, pa će se oni koji se inače slažu s Putinom još više složiti oko toga, a oni ostali jednako će ostati nesloženi i u neslaganju s Putinom. Već zauzeta stajališta ne mogu se mijenjati preko noći, no uvijek je, dragi gledatelji, uvijek dobro čuti sve glavne ideje i inicijative. Čovjek čuje pa može tumačiti i argumentima biti za ili biti protiv. I sada malo duži citat onoga što je rekao Putin. To je najvažnija poruka koja jasno govori o stavovima Rusije. Imperativni tog temeljnog dokumenta, poput jednakosti, poštovanja suvereniteta, nemiješanja unutarnje poslove i rješavanje sporova dijalogom, sada su relevantniji nego ikad. Najvažnije je da polazimo od shvaćanja da sigurnost mora biti zaista sveobuhvatna i stoga jednaka i nedjeljiva, te da se ne može osigurati za neke sigurnost na račun sigurnost drugih. Taj princip je utvrđen u fundamentalnim međunarodnim pravnim instrumentima. Zanemarivanje tog osnovnog vitalnog principa nikada nije dovelo do ničeg dobrog i nikada neće. To je jasno pokazala kriza oko Ukrajine, koja je postala izravna posljedica godina ignoriranja legitimnih interesa Rusije i namjerne politike stvaranja prijetnji našoj sigurnosti, uključujući napredovanje NATO blokade prema ruskim granicama. Suprotno javnim obećanjima datim nama, to se baš tako dogodilo, želim to naglasiti, suprotno javnim obećanjima datim nama. Podsjetimo, Rusija je više puta iznijela inicijative za izgradnju nove, pouzdane i pravedne arhitekture europske i globalne sigurnosti. Predložili smo opcije i nacionalna rješenja koja bi mogla zadovoljiti sve u Americi, u Europi, u Aziji i širom svijeta. Vjerujemo da bi se isplatilo vratiti se sadržajnoj raspravi o tim prijedlozima kako bismo utvrdili uvjete pod kojima bismo mogli postići mirno rješenje sukoba u Ukrajini što prije. To bolje, to s Ukrajinom treba ići što prije. Iako ide brže, bit će bolje.
Upravo dugoročan i održiv mir koji pouzdano osigurava sigurnost svih i svakoga težnja je naše zemlje. Nisu svuda, uključujući Kijev i prijestolnice koje ga podržavaju, spremni za to, ali nadamo se da će svijest o toj nužnosti doći ranije ili kasnije. Do tada će Rusija nastaviti dosljedno ostvarivati svoje ciljeve. Molim vas, to ću podcrtati što je rekao, do tada, znači do tog trenutka kada budu zreli prijedlozi dolazili za stol na mir, do tada će Rusija nastaviti dosljedno ostvarivati svoje ciljeve, rekao je Putin. I dalje je rekao, istovremeno želim ponoviti i zamoliti vas da to imate na umu u svojem djelovanju. Rusija je uvijek otvorena u izgradnji jednakih i konstruktivnih odnosa sa svim međunarodnim partnerima za dobrobit univerzalnog blagostanja i dobrobit razvoja. Kraj citata. Dragi gledatelji, Putin se vraća na stare inicijative Rusije vezano za interesne sfere i kaže da do ove specijalne vojne operacije ne bi ni došlo da su se akteri držali dogovorenog. Ja nisam siguran da do rata ne bi došlo, ali činjenice, zapisi, dokumenti govore da je točno da se ti dogovori nisu poštivali i tu je Putin u pravu. Rekao je Putin time da je kriza u Ukrajini proistekla iz ekspanzije NATO-a prema ruskim granicama i to nasuprot obećanjima koja su Rusiji data. To nije samo pitanje NATO-a ili Ukrajine, nego i NATO-a generalno, kao i pitanje nove sigurnosne arhitekture za Europu. Rekao je da pregovori o tome trebaju početi što je moguće prije, ali to zapadni mediji ne prenose ili krivo interpretiraju, a on je govorio o pregovorima da se napravi nova sigurnosna arhitektura za Europu što prije moguće. A to sigurno nije i ne bi bio prijedlog na A4 papiru s 28 ili s 22 ili s 21 točkom, koliko se je to švrljalo po papirima u zadnje vrijeme. No sve to, dragi gledatelji, može značiti potpuno drugačiju poruku koja može zabrinuti, poruku koja bi priznala stanje s NATO-om kakvo je bilo prije ruskog napada na Ukrajinu. To je možda poruka da se NATO snage u istočnoj Europi trebaju povući na poziciju koju su imale 1998. godine prije nego što je počela ekspanzija NATO-a. No, do sada nisu prihvaćene ni puno jednostavnije stvari kao što je Istanbul plus prijedlozi, a kako će prihvatiti poziciju NATO iz 1998. godine, to NATO, to Amerika, a to nitko ne može prihvatiti, to nije moguće. Putin je vratio mirovne pregovore za Ukrajinu na dugačke staze, a to je prijedlog nečega što bi demontiralo NATO kakvoga ga danas znamo. To bi bilo povlačenje NATO trupa iz Poljske, iz baltičkih zemalja u Njemačku, kako je to bilo 1998. godine. Podsjetimo, Poljska je ušla u NATO 12. ožujka 1999. zajedno sa Češkom, Mađarskom. Baltičke zemlje, Estonija, Latvija i Litva, pridružili su se NATO 5 godina kasnije, 29. ožujka 2004. godine. U povijesnom kontekstu ti datumi označavaju ključne korake euroatlantske integracije nakon pada komunizma, gdje je Poljska bila među prvima, baltičke države slijedile su sve u drugom proširenju. Sve je to bilo motivirano potrebom za sigurnosnom garancijom od potencijalne prijetnje iz Rusije. No, to je stvar nagađanja, pokazuje potpuno nepovjerenje u bilo kakve pregovore, u to da ne vjeruje Zapadu i da će posao u Ukrajini Rusija završiti sama i to vojnim sredstvima, jer svi prijedlozi koji su vezano za taj rat dolazili do sada nisu imali elemente koji sadrže dugoročnu stabilnost. Vezano pak za pojedinačne evropske zemlje, Putin je dalje rekao: sa svakom evropskom državom predstavljenom ovdje, Slovenijom, Francuskom, Češkom republikom, Portugalom, Norveškom, Švedskom, Austrijom, Švicarskom i Italijom,
Naši odnosi imaju duboke povijesne korijene i bogati su primjer konstruktivnog partnerstva i uzajamno obogaćuju kulturnu suradnju. Trenutno stanje bilateralnih veza između navedenih zemalja i Rusije ostavlja mnogo neželjenog. Dijalog i kontakti bez naše krivnje, naglašavam, svedeni su na minimum kako na službenoj razini, tako i u poslovnim i u građansko-društvenim krugovima. Suradnja po ključnim međunarodnim regionalnim pitanjima zamrznuta je. Nadamo se da će se situacija s vremenom ipak promijeniti i da će naše nacije vratiti se normalnom konstruktivnom dijalogu temeljenoj na poštivanju nacionalnih interesa i odgovarajućem razmatranju legitimnih sigurnosti. Rusija je bila i ostaje posvećena takvim pristupima te spremna obnoviti nivo odnosa. Šire gledano, kako sam više puta izjavio, rekao je Putin, otvoreni smo za konstruktivnu i međusobno korisnu suradnju sa svim zemljama bez iznimke. Naravno, želimo osigurati rad svakog veleposlanika ovdje i rad službenika u veleposlanstvima. To je bio kraj citata. Dalje moj komentar. Mi vidimo neke naznake da bi Evropljani sada željeli razgovarati s Rusima. Meloni je to rekla, Macron to kaže, čak i Merz to kaže, ali jesu li to lideri sposobni za takve razgovore i što bi unijeli kao kvalitetu u diplomatske pokušaje koje su do sada izbjegavali i pribjegavali su sankcijama. Poruka Putina je jasna, možemo razgovarati na prijedlozima koji jamče dugoročno rješenje, ali možemo posao s Ukrajinom završiti i svojom voljom. Što bi to evropski lideri novoga mogli donijeti kao ideju pored svih dosadašnjih javnih razgovora? Je li to možda Istanbulsko rješenje? Podsjetimo se, u ožujku 22. godine, dok su ruske trupe još uvijek stajale pred vratima Kijeva, došlo je do onoga što danas nazivamo kao Istanbulske pregovore. Posljednje pravne pokušaje mirovnih pregovora. Glavni sastanak održan je 29. ožujka u Istanbulu, gdje su ruska i ukrajinska delegacija razmijenili nacrte sporazuma koje su mogle promijeniti tok ratovanja. Ukrajina je na stol stavila prijedlog koji je zvučao kao kompromis tada, zvučao je kao neutralnost bez ulaska u NATO, ograničavanje vojske na maksimalno 85.000 vojnika, sigurnosne garancije Zapada i Rusije, te odgađanje pitanja Krima i Donbasa, konsultacija uz dozvolu za pristupanje EU. Rusija je tražila još više. Tražila je priznanje aneksije Krima, demilitarizaciju, veto za ukrajinsko oružje. Zapad, posebno Britanija i Sjedinjene Američke Države, savjetovali su Kijev da ne posustane i da ne potpisuje ništa s Moskvom i da nastavi borbu, dok je ukrajinska vojska dobila samopouzdanje nakon ruskog povlačenja iz kijevskog područja. Tako nešto nije bilo ni teško govoriti. Na kraju, neslaganja oko vojske, oružja i jamstava plus ruski maksimalizam prekinuli su razgovore do sredine travnja, ostavljajući nas s pitanjem što ako je to bila posljednja šansa za mir. Već je legendarna, ne baš u svijetlom smislu, uloga Borisa Johnsona, tadašnjeg britanskog premijera, odigrao je ključnu ulogu u potkopavanju istanbulskih pregovora krajem ožujka i početkom travnja 22. godine. Došao je u Kijev 9. travnja 22. godine i Zelenskog je savjetovao da ne potpisuje ništa s Rusijom, da nastavi borbu. Ukrajina je bila spremna potpisati sporazum, a Johnson je poručio: Putin je ratni zločinac, pritiskajte ga, ne pregovarajte s njime. I još je neslužbeno, tako se neslužbeno može saznati, da je Boris Johnson rekao da je tim bolje što rat bude duže trajao. Danas znamo rezultate svega toga. Ja nisam siguran da bi Putin danas pristao na takvo što, kad je gotovo obavio posao u južnim ukrajinskim regijama i vrlo jasno se vidi kako vodi akcije i prema Odesi. No, bilo bi dobro kad bi Europa makar
na tom temelju krenulo u pregovore, jer sada je najvažniji mir za Ukrajinu. U tom ratu svaki tjedan bude ubijeno preko 10.000 što ukrajinskih, što ruskih vojnika, a iz tog rata svatko mora izaći s nečim s čime bi se zadovoljio. Ukrajinski suverenitet na području koje dogovori o mirovnim pregovorima i naravno prestanak noćne more zbog toga, a Rusiji definitivno neki teritorij koji je prije držala Ukrajina, a nije ga znala zadržati mudrom politikom, već se dala zavesti Boris Johnsonovskim poučkom. U ratu je za pregovore najbolji argument stanje na ratištu. Nema boljeg argumenta u ratu od toga. Tako je bilo uvijek i uvijek će tako biti. Dragi gledatelji, evo, ovaj kraj. Vi komentirajte, a sutra se vidimo s novim videom i poziv da se pretplatite na Štokajču za svakodnevnu porciju političke ili geopolitičke informacije i razgovore kroz komentare na ovom YouTube kanalu. Dragi gledatelji, lijep vam pozdrav do sutra.